Dobar dan, dragi gledatelji, i dobrodošli u posljednju emisiju Televizije Student. Barem ove godine. Pogledajte što smo vam pripremili. Turistički obilasci popularna su atrakcija i to posebno u vrijeme adventa. Jeste li znali za ture koje vode beskućnici? Jedan od vodiča je Mile Mrvalj, koji je na ulici proveo 3,5 godine. Tijekom ture Nevidljivi Zagreb posjetiteljima pokazuje mjesta koja je i sam upoznao u tom periodu. Osim ovog, postoji i Nevidljivi Zagreb. Upravo tu nepoznatu sliku grada posjetiteljima pokazuje Mile Mrvalj. To su mjesta koje je upoznao dok je i sam živio kao beskućnik. Svaki put kad pričam neke teške momente, to kao da ponovo proživljavam to. Vidim na ljudima emocije i onda znaš da si pogodio. Mile Mrvalj živio je kao beskućnik 3,5 godine. On je jedan koji se uspio izvući. Nije mi toliko teško padala materijalno siromaštvo koliko kako savladati samog sebe u svemu tome, naći motiv unutar sebe. To je jako teško. Nevidljivo društvo grada često se mora snalaziti tijekom hladnih noći, pogotovo zimi. Spas pronalaze u tramvajima i gutljajima toplih napitaka. I kao beskućniku, ova kava, meni nekada ova kava skoro značila kao život. Turističke ture Nevidljivi Zagreb počeo je voditi ove godine i u tome mu je pomogao Branimir Radaković i projekt društveno odgovornog poslovanja na kojem radi. Rodila se ta ideja da bi mogli beskućnike staviti u poziciju turističkih ili edukacijskih nekih vodiča. U kratko vrijeme ova tura dospjela je u svjetske turističke vodiče i internetske portale. Reakcije polaznika su također fantastične, zbog toga jer uspijevamo ostvariti i tu senzibilizaciju polaznika i šire kroz medije, ali uspijevamo i skupiti neke donacije koje tad pomažu tim beskućnicima koji su korisnici udruge Fight. Osim nečeg toplog, postoje i drugi načini kako beskućniku na ulici uljepšati dan. Nekada lijepa riječ, nekada samo poštovanje prema toj osobi. Nekada ako imaš koju kunu viška, daj mu kunu. Možda će popiti alkohol, možda će kupiti alkohol. A šta ako će kupiti kifu, a šta ako će kupiti kavu, a šta ako će kupiti ili potrošiti u neku drugu životnu potrebu. Dakle, nikad se ne postavljajte pitanje da li treba, ne, već daj kunu i ti si mirna unutar sebe. Danas udruga Fighter, koju je osnovao, broj više od 200 volontera, uvijek spremni da pomognu u humanitarnim akcijama. Zato Mile kaže: mnogi su ljudi mislili da je Todorić najbogatiji čovjek u Hrvatskoj. Nije tačno, ja sam puno bogatiji od njega. Djeca s poteškoćama u razvoju su nas ponovno iznenadila. Naši novinari su ih posjetili na kulinarskoj radionici. Udruga UNUO omogućila je djeci da se okušaju u kuhanju. Pripremili su tradicionalno hrvatsko jelo zlevka, a među polaznicima su se neki i posebno istaknuli. Ja sam Lucija i ja sam danas šefica. Lucija i njeni prijatelji polaznici su kulinarske radionice Looking for Cooking. Radionica se održava u prostoru udruge UNUO na kojoj djeca s poteškoćama u razvoju kuhaju i stječu razne ugostiteljsko-kulinarske vještine.
Mi smo se prvenstveno bazirali znači na djecu sa invaliditetom i djecu bez adekvatne roditeljske skrbi. Jel voliš kuhat? Da. A jel misliš biti kuharica kad budeš velika? Da. I šta radite ovdje? Zašto baš zlevka? Zlevka je tradicionalno hrvatsko jelo i jednostavno je za pripremu. Može se puniti raznim slatkim i slanim nadjevima, što djeci omogućuje zabavnu pripremu hrane po njihovom ukusu. Djeca svoju zlevku rade uz pomoć voditelja Vedrana i volonterki Mije i Ivane. Evo, profesora Vedrana Habala sam upoznala u školi, na Pučkom učilištu. Učila sam se tako u njegove te radionice. Inače sam diplomirala na učiteljskom faksu, a sad se prekvalificiram za kuhara, pa sam odlučila da to bi bilo fora s djecom raditi, da spojimo jednu drugu struku. Djeca na radionici rade u malim grupama pod budnim okom voditelja Vedrana, a u svakoj grupi jedno je dijete šef i vrijedno nadzire svoje prijatelje. Šefice, jesi zadovoljna današnjim danom sa društvom svojim? Da. Jesu bili poslušni? Da. I kak bi rekla, koju ocjenu bi im dala? 10. A naravno bi dala samo 5. Zato što je nemiran. Cilj ovog projekta je da se djeca druže, nauče raditi u grupi, pomagati jedni drugima i da spoznaju svoje mogućnosti. Zainteresirati znači najmlađu publiku, najmlađu djecu za neku od ugostiteljskih zanimanja, dati im onda adekvatno znanje i nakon toga znači omogućiti da se ta djeca ista i sa tim svojim znanjem mogu i zaposliti, a ne da onda traže nekoliko godina svoj posao. Ovaj projekt ima velike planove za budućnost. Njihova je želja napraviti centar koji će biti prijelazna zona između srednje škole i poslodavca i koji će pomoći mladim osobama da spoznaju svoja stvarna znanja i pripreme se za tržište rada. Lampice, kuglice i opće šarenilo, po tome su blagdani prepoznatljivi. U tom stilu je po prvi put okićen zagrebački zoološki vrt. No koliko to zapravo smeta životinjama? Osim blještavih svjetala, organizirani su i dodatni obilasci za posjetitelje. Aktivisti za prava životinja tvrde da im je cijela atmosfera izuzetno štetna. Što o tome kažu edukatori u zoološkom vrtu? Je li situacija zaista takva? Pogledajmo u prilogu. Ovih je dana i Maksimirski park zahvatilo već poznato adventsko ozračje. Duh modernog Božića uselio je u zoološki vrt. Advent u zoološkom vrtu, kažu, sastoji se od edukacijskih radionica, zabavnih i rekreativnih sadržaja. Upravo želimo omogućiti drugčiji advent, to nam je bio cilj. Znači da ovdje advent u načelu i ne sliči na bilo koji drugi sadržaj u gradu. Želimo biti posebni i u jednu ruku i moramo, zato što se moramo prilagoditi potrebama i dobrobiti naših životinja. Svjetleće lampice, ukrašene staze, miris cimeta i kobasica širi se Maksimirom. Ove godine zoološki vrt prvi put otvoren i navečer. Udruga Prijatelji životinja smatraju da božićnim lampicama i sličnim sadržajima tu nije mjesto. Ukrašavanja zooloških vrtova, primjerice lampicama za blagdane, jasno je da kao što i zoološki vrt ne služi zbog životinja, tako ni te lampice ne služe zbog životinja, mogu samo im štetiti, definitivno im ne koriste, a koriste tome da ljudi koji posjećuju te zoološke vrte se osjećaju bolje. Organizator adventa u zoološkom vrtu kaže da ne vide promjene ponašanja na životinjama, jer su one već naviknute na posjetitelje i duže radno vrijeme u ljetnom periodu. Ljeti smo otvoreni od puno duže, jel? Također isto do 20 sati, ali tada ne nastupa mrak. No, za adekvatnu rasvjetu životinjama to nije problem. No? Tako da je njima na jedan umjetan način je produžen dan. Ali na posjetitelje su naučeni i uopće ne reagiraju. To je njima najnormalnije stvari i to uopće ne uzrokuje nikakav stres. Ja vjerujem da budućnost definitivno nije u opstanku zooloških vrtova, da će se oni svi transformirati u utočišta za životinje gdje će oni biti zaista spašeni. Luka Oman iz Udruge životinja smatra da veliku vjeru polažu te iste ljude, osobito djecu koja će prije uočiti nepravdu. Pa mi vjerujemo u ljude, vjerujemo
najviše i u djecu, u buduće generacije, da će jednostavno vidjeti ono što možda mi nismo vidjeli, odnosno istu scenu koja je možda nama bila normalna, jer je normalno vidjeti životinju zatočenu, ovoga, njima će to ipak, ta ista scena, značiti upravo jednu nepravdu, jedan zločin prema životinjama. Međutim, reakcije ljudi na ovakav tip adventa su, kako kažu iz zoološkog vrta, iznad očekivanog. Ljudi su zadovoljni, otkrili su da su neke životinje ipak aktivne tijekom noći u vanjskim nastambama, i već vidimo s time što veliki interes za te obilaske, velika posjećenost i određenih kutaka koje smo osigurali. Što god mislili o tome, advent i njegovo komercijalno širenje pružaju sreću mnogima. No pod koju i čiju cijenu? Humanitarnom blagdanskom duhu pridružili su se i ferovci, ali pritom ne mislimo samo na studente. Pepper, Franka i Baxter, roboti su koji su na Ferovoj humanitarnoj akciji pripremali i posluživali kolači i kuhano vino. Sav prihod od zarade ide udruzi za autizam Zagreb. I robote obuze advent. Ovaj robot konstruirali su studenti Fera u njihovom laboratoriju Larex uz pomoć profesora. On je ovdje u ulozi jednog od glavnih aktera humanitarne akcije za djecu s autizmom. Ferov laboratorij Larex 2 tjedna se priprema kako bi njihovi roboti mogli voditi program. Voditelj projekta Zdenko Kovačić kaže da su na ovaj način htjeli pomoći udruzi za autizam. Već je postojala kod nas nekakva osjetljivost i naklonost da s našim robotima pomažemo ljudima kojima je pomoć potrebna, a ovo božićno vrijeme je onda naravno bilo idealno da pokažemo da i roboti mogu imati srce. Tri robota, Pepper, Franka i Baxter, su glavni roboti ove humanitarne akcije. Oni primaju narudžbe te pripremaju i poslužuju naručenu hranu i piće. Pepper je humanoidni robot, prvi u nizu koji prima narudžbe ljudi preko tableta na kojem se odabire željeni proizvod. Nakon toga, narudžba se šalje u kuhinju kod robota Franke i Baxtera. Franka je manipulator, robot manipulator. Jako je osjetljiva i podatna. Danas ovdje koristimo za doziranje umaka na ove naše slatice. Pored Franke je Baxter. Baxter je industrijski manipulator s dvije ruke, koji je opremljen s još nekim dodatnim senzorima, kamerama, u griperima samim. I danas Baxter, znači, ovdje poslužuje hranu jednom rukom i piće s drugom rukom. I na njegovom displeju vidimo broj narudžbe koja je trenutno u izvođenju. Nakon što smo pojeli i popili, vrijeme je za zabavu koju preuzimaju NAO roboti. Ovaj NAO robot je neumorno plesao i tako privlačio pažnju posjetitelja. NAO roboti su mali humanoidni roboti koji koristimo u radu s djecom s autizmom. Znači, oni preko svojih zvučnika, kamera i ostalih senzora pokušavaju zaključiti kakvog je tipa ponašanja djeteta i prilagoditi se tome. Za većinu posjetitelja ovo je dobar primjer kako se znanje stečeno na faksu može primijeniti u praksi. Mislim da je super da nešto što studenti rade na elektrotehničkom fakultetu se koristi za nešto tako kao što je pomaganje ljudima. I još usto se svi dobro provode jer jedemo slatkiše i pijemo kuhano vino. Pa ja mislim da je to jedan lijep primjer kombinacije najnovije tehnologije s nekim pomaganjem dobrim djeci i dobrim nekim činom. U sklopu ove humanitarne akcije studenti su izložili svoja dva izuma. 3D printer koji je isprintao razne priveske i rasplesane kuglice. Ovdje imamo 3D printer koji koristimo za izradu razno raznih prototipa koji nam trebaju za naše robote. Recimo, za jedan od tamo robota smo trebali izraditi prihvatnicu i umjesto da tu prihvatnicu naručujemo od određenih dobavljača, što bi trebalo vremena, mi smo vrlo jednostavno napravili model i sada trenutno printaju priveske koje ćemo dijeliti. Ove kuglice su zapravo sferični roboti, zovu se Sfiroi, trenutno ih imamo 12. Inicijalna ideja od početnog rada s njima je došla zapravo od jednog umjetnika, gdje nam je cilj napraviti jednu interaktivnu izložbu između, znači, robota i ljudi i tu pokazati neke osnovne koncepte i algoritme koje koristimo u robotici.
Trud i angažman studenata uvelike se isplatio. Studenti su pokazali da se znanjem, radom i velikim srcem može napraviti dobro djelo, ali i poslati bitna poruka kako je važno pomagati drugima. Bilo je to sve od nas za danas. Uživajte u praznicima i vidimo se dogodine. Bok! Bok.